الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد واجنا براتشو بوشتواني سستري واجنا قلتالي سريدا ناش ستالي ترمين وكويم سدروجي مساكنيقوم رياض الصالحين ورطوي بوجنياكا بچراس اترامو يدنو انترسانتنو اللي يبو Poglavlje. poglavlje koje nam je potrebno nekoliko puta dnevno. O čemu se radi? Imam Nevi Rahmetullah i na 419. stranici. Za one koji imaju knjigu ovog formata, počeo je sa novim poglavljem Selam, islamski pozdrav. Imam Nevi Rahmetullah i posvetio je posebno poglavlje u kojem je govorio o islamskom pozdravu selamu, o međusobnom rukovanju muslimana prilikom susreta i o traženju dozvole prilikom ulaska u kuću. Tri poglavlja koja su usko vezana, imam Nevi Rahmetullah i stavio ih je u jedno te isto poglavlje. <clears throat> Svakako, Islam u svom savršenstvu, u svojoj univerzalnosti nije ostavio niti jednu stvar, a da je nije detaljno pojasnio, pa tako isto i međusobno pozdravljanje ljudi. Islam je i tekako definisao i za taj Islamski pozdrav, selam, vezani su doista, doista mnogi propisi. U osnovi, nazivanje selama, assalamu aleikum, znači mir vama. Da osoba koja sreće drugu osobu, jednostavno želi da mu kaže što se tiče mene, u pogledu mene, o ti koji dolaziš meni u susret, ti si siguran i u miru i u blagostanju. Eselamu aleike, mir neka je na vas wa alaikumu selam i vi također neka ste u miru i blagostanju. Pa je Islam propisao ljudima prilikom susreta da jedni drugima nazivaju selam, a evo kazali smo otprilike šta znači prijevod selama. Prije nego počnemo komentarisati hadise i kuranske ajete koje, koje imam nevi Rahmetullah je u vrstu ovo poglavlje, smatram pametnim i potrebnim da spomenimo rezimiran nekoliko propisa vezanih za ovo poglavlje, a nakon toga ćemo lagano e, krenuti sa ovim poglavljem. Prva stvar, kada je u pitanju nazivanje selama, kažu islamski učenjaci shodno argumentima Kur'ana i Sunneta, pohvalno i lijepo, pohvalno i lijepo da čovjek prilikom susreta brata muslimana da mu nazove selam. Znači pohvalno i lijepo, nije obaveza. Znači, ako bi se dvojica ljudi sreli i prošli, ne bi niko nikog poselamio, oni nisu griješni. Ali je pohvalno i lijepo da čovjek nazove drugom muslimanu selam. Esselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kada već selam bude nazvan, osobi kojoj je nazvan selam je obaveza stroga vađib da odgovori. Poslije ćemo spomenuti argumente koji na to ukazuju. Ono što je nama bitno sada da zapamtimo, početak selama. Ona osoba koja prva naziva selam, je znači dobrovoljno, pohvalno i lijepo djelo. Ali kada već bude selam nekom i nazvan, odgovoriti na selam je obaveza i vađib. To je prvi propis koji večeras treba da spomenu. Druga stvar, u sunnet Božeg poslanika nalazimo da postoji tri različita načina i tri različite metode nazivanja selama. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. To je jedan način nazivanja selama. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Drugi način, assalamu aleikum wa rahmetullah. I treći način, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To su tri načina nazivanja selama i svaki od ovih načina je, ako Bog da validan, s tim što onaj najduži, najpotpuniji za njega je najveća nagrada, kao što ćemo vidjeti u vjerovostojnim hadisima Božih poslanika, alaihi sallatu wa selam. <clears throat> Ono što su islamsko činjaci spomenuli u pogledu propisa nazivanja selama jeste da čovjek ako bi došao kod velike grupe ljudi, kod ljudi koji razgovaraju, ne čuju njegov selam, pohvalno je, a ne obaveza, da čovjek tri puta ponovi selam. Pa pretpostavimo da je do, čovjek došao pred neki veliki skup, pa će kazati u jednom pravcu Esselamu alaikum, Esselamu alikum, Esselamu alaikum, ponovit će selam tri puta, tako je činio Boži poslanik, alaih salatu selam. Isto od propisa koji su nažalost velika nepoznanica mnogim Muslimanima jeste da je sunnjeti lijepo i pohvalno nazivati selam Muslimanima koje čovjek i zna i koji ne zna. Nerijetko nam se dešava da čovjek se selami i naziva selam samo ljudima koji zna, bez obzira što zna da su Muslimani. Mi ne govorimo o situaciji kada čovjek ide ulicom gdje živi u državi gdje je možda 50% muslimana, 50% muslimana Već govorimo o situaciji kada se čovjek nalazi u društvu gdje apsolutno zna da su svi muslimani. Primjer radi čovjek kada je u džami, kada iziđe nakon džume, nakon bajrama i tako dalje. Znači u situacijama kada čovjek zna da su sve ljudi oko njega muslimani, propisano i sunnete da naziva se selam ljudima i koje znamo i koje ne znamo. Nažalost, mi živimo u vremenu kada ljudi jedni drugima nazivaju selam samo ako jedni drugi znaju u privatnom životu. Od propisa koji se vezuju za ovo poglavlje jeste i e, da je Boži poslanik pojasnio e, ko će kome nazivati, e, ko kome nazivati selam, pa kaže Allah poslanik, ako neko je jahač, neko jahač, a čovjek drugi je pješak, onaj koji jaha, on će nazvati selam i on bi trebao da nazove selam onome ko pješači. Onaj ko pješači trebao bi da nazove selam onome ko sjedi, ko se ne kriči. E, pojedinac će nazvati selam većoj skupini ili manja skupina će poselamiti veću skupinu i mlađi insan će nazvati selam starijoj osobi. Sve su to znači propisi koji su spomenuti u Adisma Božih poslanika, ali se leto selam, pa znači kažimo jahač u današnje vrijeme znači čovjek koji se vozi autom nazvaće selam onome ko pješači onaj ko pješači, on bi trebao da nazove selam osobi koja sjedi, koja se ne kriječi. E, pojedinac treba da poselami grupu, a isto tako omladinac ili mlađa osoba treba da poselami starijeg insana. Isto tako u sunnetu Božeg poslanika, ali se leto se nalazimo da je lijepo i sunnet poselamiti i malehnu djecu. Allaho A.S. se kada bi prolazio pored djeci, posvetio bi njima posebnu pažnju pa bi ih poselamio islamskim pozdravom selamom. Isto tako, jedna od nepoznanica jeste da se može, nije obaveza, ali se može poselamiti selamom i čovjek koji klanja. Pa primjer radi, uđemo u nečiju kuću i zatekli smo čovjeka kako klanja, možemo kazati assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh ili uđemo u džamiju a našli smo, zatekli smo nekog čovjeka kako klanja tahijetul mesu ili klanja sunnete, možemo tom čovjeku nazvati, sunne, možemo mu nazvati selam, svakako on neće odgovoriti riječima, već kao što kažu islamski učinjaci, pratići hadise Božijeg poslanika u slučajevima kada su mu ljudi nazivali selam, a on je klanjao, može se odgovoriti na način da čovjek i šareti rukom. Ako mu neko nazove selam, a on klanja, kaže selamu alikum čovjek će odgovoriti podizanjem ruke, podizanjem prsta ili klimanjem glave. Sve su to validni načini zabilježeni bilježenje u vjerodostojnim nadisma na Božijeg poslanika, ali se selam, da su ashabi nazivali Božijeg poslaniku selam kada bi on klanjao, pa u nekim predajama stoji da bi on poselamio i prstom, u drugim da ive poselamio rukom, a u trećim predajama stoji da bi ih poselamio, odgovorio bi znači na njihov selam klimajući glavom. Isto tako Interesantna stvar, dosta nam se puta desi da čovjek dođe nam neko i kaže poselamio te taj i taj. Da li je propisano poslati selam po nekom i ako nam je već neko poslao selam, kakav je propis? Dozvoljeno u islamu poslati selam po nekom određenoj osobi. Bili smo sa nekim insanom, pitali smo ga gdje ide i kaže idem kod tog i tog, pa mu mi kažemo prenesi moje selame, poselami ga od mene. Pa kažu islamski učenjaci, obaveza mu je ako se sjeti, ako se sjeti da prenese taj tvoj selam, a onog momenta kada on njemu prenese selam, insanu je obaveza da odgovori. Imamo dvije obaveze, odnosno imamo tri propisa. Dozvoljeno je, a možemo kazati i lijepo je u islamu poslati nekom i selam. Tako što ćemo, ako smo bili sa nekim insanom i kaže idem kod tog i tog, kažemo mu po selami ga od mene, prenesimo moje selame. To je dobrovoljna i dobra stvar. Osoba koja je ponijela taj selam kao obavezu, kažu islamski učinjaci, ako je svjesna, ako je svjesna, ako nije zaboravila, obaveza joj je da prenese taj selam, a insan kojim je poslan selam, onog momenta kada ga poselami, kada mu prenesu selam, obaveza mu je da odgovori na selam. E, odgovor na selam, sada opet hadisima Božjeg poslanika, ali se da to selam, ako nam dođe neko i kaže poselamio te taj i taj, odgovorit ćemo na način wa alejke, wa alejke, wa alejhi selam. Wa alejke, wa alejhi selam, neka je mir i na tebe i na njega. Znači, ako nam neko dođe i kaže poselamio te taj i taj prijatelj, mi ćemo odgovoriti na način da kažemo wa alejke, wa alejhi selam. Wa alejke, wa alejhi selam. <clears throat> Isto tako, jedna od stvari koja je nepoznan u ovom poglavlju jeste činjenica da velik broj ljudi prilikom ulaska u sjelo e, nazove selam. Iako velik broj muslimana e, odalju se od tog selama, pa ćemo vidjeti da ljudi nazivaju razno razne neke druge onaj pozdrave. U osnovi prvo bi čovjek trebao da nazove selam, a nakon toga ako je hoće još neki drugi pozdrav kao e, šta ja znam, jeste se naspavali, kako ste i tako dalje. E, ali ono što želimo spomenuti ovdje, da je spomenuti u Jerudostinu Hadisima da čovjek prilikom izlaska iz sjela, nakon što napušta nečiju kuću, da treba završiti svoje sjelo sa selamom. Čak je došlo u Jerudostinu Hadiza da kaže Boži poslanik, onaj prvi selam prilikom ulaska nije ništa prioritetnije od onoga kada mi izlazimo. Pa treba oživljavati ove sunnete da čovjek kada dolazi kod nekog Esselamu alaikum i kada izlazi od njega, od njegove kuće, iz njegove radnje opet Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Velik broj ljudi muslimana, kako naših bošnjaka, tako i muslimana u cijelom svijetu ne praktikuje ovaj sunnet ljudi prilikom izlaska ne selam jedni drugi ovim islamskim načinom selamljenja pa je propisano muslimanima prilikom dolaska nekome prilikom znači susreta i prilikom odlaska čak ćemo vidjeti u hadisima Božeg poslanika do te mjeri da je Allah poslanik preporučio da ako dvojica ljudi šetaju idu pa najiđe drvo i oni se rastavi kaže ako se opet njih dvojica sretnu propisano je lijepo je da poselame je jedan drugog eselamu alikom rahmetullah Pogledajte koliko koliko propisa i koliko hadisa Allah poslanik ali se laatu selam izrekao je samo o islamskom pozdravu selamu. Prilikom selamljenja i prilikom susreta pohvalno i lijepo je da se muslimani rukuju, da se muslimani rukuju, muškarci sa muškarcima, žene sa ženama ili muškarci sa ženama s kojima ne mogu da stupi u brak zato što su im to bližnje rodice znači pohvalno je i lijepo da muškarci se rukuju sa muškarcima, žene sa ženama. Imamo u vjerodostima da je Boži poslanik kazao kada se dvojica ljudi sretnu i poselame se, uzvišen je Allah im oprašta grijehe E, muškara će se lamiti muškarce, žena će se rukovati se lamiti sa ženama, a muškarac ili žena se mogu rukovati samo u slučaju ako su bližnja rodbina do te mjeri da ne mogu stupiti e, u brak, to jeste da je muškarac mahrem ženi, a čovjeku muslimanu, muškarcu se nije dozvoljno rukovati sa ženama koji, hajde da kažemo, nisu njegove rodice, kao što nije muškarcu, tako isto nije ni ženama znam da je to jedan veliki, veliki problem, e, jedan, jedna, velika praksa koja se ukorijenila u mnogim muslimanskim sredinama, ali propis je propis. Allah poslani kada mu dolazile žene da daju prisegu, još je on bio, hajde da kažemo, poslanik i on je bio vrhovni vođa, imao je određene e, privilegije u svome društvu nad ostalim ljudima, opet, znači kada mu žene pružile ruku, kazao bi, ja se ne rukujem sa ženama. Svakako, taj, da ga nazovemo, nelijepi običaj koji se okorjeni u islamskim društvima i muslimanskim sredima, treba ga iskorjenjivati na način da ćemo naše sestre muslimanke podučavati da ne pružaju ruku muškarcima, a isto tako muškarce podučavati da ne pružaju ruku ženama, jer je to strogo zabranjeno. Nakon toga, vraćamo se ovom našem poglavlju, počinjemo od 419. stranici. E, vrijednost nazivanja selama i naredba o njegovom širenju. E, Imam je nam je na početku kuranske ajati suri En-Nur gdje kaže uzvišeni Allah o vjernici, U tuđe kuće ne ulazite dok dopuštenje ne dobijete i dok u kućanima selam ne nazovete. O vjernici, ovi koji vjerujete u Allaha, ovi koji vjerujete u sudnji dan, u tuđe kuće. U tuđe kuće. Znači ovdje ne potpada propis za svoje kuće kaže Allah subhanahu wa ta'ala, u tuđe kuće ne ulazite dok dopuštenje ne dobijete. Ovo je jedan veliki propis, nažalost, seli groj ljudi, pogotovo u nekim ruralnim sredinama na selima, u gradovima je već drugačiji propis, ali e, drugačija praksa. Na selima jednostavno se desi da ti neko od komšiluka dođe i sjedni na seću i onda kaže selam i mali bujroma. Pa kaže uzvišenji Allah o vjernici. Pogledajte kako islam precizira i najsitnije stvari u ljudskom društvu. Kako se ne bi desilo da neko uđe u kuću a e, domaćin te kuće nije spreman da ga prihvati ili se možda nalazi u situaciji u kakvoj ne bi želio da ga sretni. Možda je čovjek otkrivenog tijela. Možda je kuća nije počišćena pa je u islamu naređeno strogo da čovjek prije nego što uđe, pokuca da traži dozvolu da nazove selam. Ako ne dobije dozvolu, treba da se vrati i ne smije da se i ne smije da se ljuti. Pa kaže uzvišeni Allah o vjernici, u tuđe kuće ne ulazite dok dopuštenje ne dobijete. U tuđe kuće, u svoju kuću smiješ ući, ne trebaš znači, tražiti dozvolu jer je to tvoja kuća. Ali u tuđe kuće, ne može se ulaziti osim da čovjek zatraži dozvolu da nazove selam i znači ako mu se dozvoli uče, ako, se, ako mu se ne dozvoli, onda će se vratiti. Pa kaže uzvišeni Allah, o vjernici, u tuđe kuće ne ulazite. Ne ulazite, zabrana. Iz ovoga proizilazi da neko ko uđe u tuđu kuću nije tražio dozvolu, učinio je haram. Nažalost, u velikom broju slučajeva na selima ljudi ulaze u kuće bez da traži bilo kakvu dozvolu ili eventualno ako naiđu da je kuća zaključana, tada se naljuti na svoga komšiju što je neispravno, apsolutno neispravno. Pa kaže uzvješćeni Allah, ovjernici u tuđe kuće ne ulazite, dok dopuštenje ne dobijete i dok ukućanima selam ne nazovete. Prije, znači, ulaska traži se dozvola i naziva se selam. To su smjernice uzvišenog Alloha subhanahu wa ta'ala, a vidjet ćemo da je poslije. E, pojašnjeno u vredostnim da Boži poslanik kaže i nema al min basar. Traženje dozvole prilikom ulaska u nečiju kuću je učinjeno i propin zbog pogleda. Šta mislite čovjek uđe u tuđu kuću i zatekne čovjeka u nekoj situaciji u kakvoj ne bi volio da ga je zatekao? Možda sa svojom suprugom ili možda se preslači ili je kuća možda razbacana i tako dalje. Pa kaže Boži poslanik, doista je propisano traženje dozvoli u tuđu kuću zbog pogleda. Pogledajte kako Islam savršen, kako Islam lijep, nije ostavio ništa što bi moglo pocijepati međuljudske odnose, a da to nije definisao. Zamislite kako bi se čovjek osjećao da mu neko uđe u kuću i zatekne njega u situaciju kako i ne bi volio da ga zatekne. Kako bi se osjećao prema tom čovjeku? Osjećao bi se povrijeđen. Osjećao bi se da je ugrozio neko njegovu privatnost. Pa bi to poljuljalo njihove odnose. Pa je uzvišeni Allah znajući šta je najbolje za njegove robe naredio da se ne smije ulaziti u tuđu kuću dok se ne traži dozvola. Danas je to možda zvonce ili kucanje na vrata i tako dalje. I dok se selam ne nazove u kućanima te kući. <hums> Kažu Islamski učenjaci, pogledajte savršenstva islama. Svodno opet hadisima Božji poslanika koji bilaži imame Budavud, da Božji poslanik kada bi tražio dozvolu da uđe kod nekog, kada bi čekao da gazda kući domaćin iziđe, sklonuo bi se, ne bi bio direktno na vratima. Kaže, stao bi ili na lijevu ili na desnu stranu. La ilaha illallah. Kako je islam lijep, kako je savršen. Jer čovjek ako stane pravo na vrata, kada čovjek otvori vrata, on odmah pogleda u njegovu kuću šta tamo ima može vidjeti njegovu suprugu, njegovu čerku, možda može vidjeti nešto što ne treba da vidi. Pa je Allah u svojom praksom pojasnio i potvrdio da čovjek kada traži dozvolu neće stajati pravo pred vratima, već će otići znači, na lijevu stranu ili na desnu stranu kako njegov pogled ne bi znači, sjekao tamo u unutrašnjost kući. <hums> Nakon toga kaže uzvišeni Allah subhanahu opet u suri An-Nur u 61. ajetu Te ida dehaltum bujuten fesellimu ala tahijeten min indi Allahi a kada ulazite u kuće vi ukućanima, vi ukućane njene pozdravite pozdravom od Allaha propisanim, blagoslovljenim i uljudnim. Kaže, kada vi ulazite u svoje kuće, nerijetko se dešava da ljudi nazivaju selam samo kada ulazi kod nekoga ugoste ne propisano je vjernicima da svaki put kada ulazi u kuću i na tome treba da se odgajamo, da odgajamo svoju djecu kada god ulazi u kuću, eselamu alejkum. Došli su iz škole, eselamu alejkum. Dolazi iz džamije, eselamu alejkum. Bili su u parku, igrali se lopte, ulazi u kuću, babo i mama, eselamu alejkum. I svakako da roditelji odgovori svoj djeci. Pa kaže uzvišeni Allah, i kada ulazite u kuće, vi ukućane njene pozdravite pozdravom od Allaha propisanim. Selam, nazivanje selama je propis koji je došao od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa pogledajte opis selama. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Nazovite pozdravom od Allaha propisnim blagoslovljenim i uljudnim. Blagoslovljen, to je pozdrav blagoslovljen i uljudan lijep. Pa je propisano znači ljudima, nerijetko se dešava da čovjek znači ulazi u svoju kuću i ne naziva selam što je neispravno čovjek prilikom ulaska u kuću ne treba tražiti, rekli smo, dozvolu, ali treba poselamiti svoje ukućane, svoju djecu, svoju suprugu, svoju majku, svoga oca i tako dalje. U trećem ajetu kojeg imam enevi en citirao u ovom e, poglavlju stoji da je kazao uzvišeni Allah وَإِذَا حُجِيْتُمْ بِتَحِيَّتِنْ فَهَيُّ na مِنْهَا duha Kada pozdravom, pozdravljeni budete, kada vas neko poselami, lepšim od njega odpozdravite ili ga uzvratite. Kaže uzvišenje Allah, kada budete pozdravljeni, kada vas neko poselami, vi na ljepši način odgovorite ili samo odgovorite. Ovo je dokaz za onu utvrdnju na početku kada smo rekli nazivanje selama u početku je sunnet, pohvalno, lijep postupak, ali odgovoriti je obaveza jer uzvišenje Allah ovdje kaže kada budete poselamljeni, odgovorite ljepši ili samo odgovorite. Pa je ovdje došlo u naredbenoj formi odgovorite, što znači obaveza je odgovoriti. Šta znači ovo na ljepši način odgovorite? Rekli smo da imamo tri načina nazivanja selama. Pa ako nama neko kaže eselamu alejkum, samo. Mi ćemo odgovoriti ili eselamu alejkum ili malo ljepše od toga. Eselamu alejkum wa rahmetullah wa alejkumu selam wa rahmetullah. Ili ćemo još malo dodati pa kada nam neko kaže eselamu alejkum mi ćemo reći wa alejkumu selam wa rahmetullahi wa barakatu. Pa smo mi na taj način odgovorili na ljepši način a minimalno treba da odgovorimo onako kako nam je nazvan selam pa ako nam je neko rekao eselamu alejkum mi ćemo odgovoriti wa alejkumu selam. Ako nam je neko rekao eselamu alejkum wa rahmetullah, mi ćemo reći es wa alejkumu selam wa rahmetullah pa treba da odgovorimo na isti način ili bolji. Pa smo rekli da je odgovaranje na selam po mišljenju islamske učenjaka s odnovom kuranskom ajetu obaveza. Nakon toga, nakon toga u 545. hadisu od Abdullah ibn Amra el-Asa radijallahu ta'ala prenosi da je neki čovjek upitao Allahog poslanika Šta se smatra najboljim vidom islama? On mu odgovorio da dijeliš hranu, da nahranjivaš siromahe i da nazivaš selam i onome koga poznaješ i onome koga ne poznaješ. Pita čovjek Allahu poslanika, ali selatu vas selam, a e islam je koji islam je najbolji? Kako da se ja najbolje ponašam u islamu? Pa kaže Allahu poslanik, u to vrijeme je bilo mnogo gladnih osoba kao što ih ima i danas. Pa kaže najbolji islam je da ljude hraniš, da dijeliš hranu i da nazivaš selam i onima koje znaš i onima koje ne znaš. Muslimane koje znaš i Muslimane koje ne znaš da im nazivaš selam. To je propisano čovjeku Muslimanu i to se smatra jednim od najljepših vidova islama. Nakon toga u 847. hadisu od Ebu Umar i Bera ibn Aziba radijallahu ta'an da je rekao Allahu poslanik naredio nam je sedmoro. Allahu poslanik naredio je, preporučio je sedam stvari u pogledu odnosa muslimana među muslimanima. Pa kaže Allahu poslanik alaih salatu wasalam, da obiđemo bolesnika. Ako je naš komšija, naš prijatelj, naš poznanik bolestan, njegovo pravo je, od prava muslimana jeste da ga obiđemo Druga stvar, da pratimo dženazu ako je preselio naš poznani prijatelj, rođak, da odemo i da pratimo njegovu dženazu, da dovimo Allahu subhanu za njega da mu oprosti grijehe. Da nazdravimo onome ko kihni. Vidjet ćemo poslije od propisa Islama jeste i propis kihanja. Pogledajte savršenstva. Za propise kihanja znate koliko se propisa vezuje. Čovjek kada kihne kaže Alhamdulillah, kihnuo je, i kaže Alhamdulillah. Oni koji ga čuju po mišljenju određenog broja učenjaka obavezni su da mu kažu jer hamuk Allah, Allah ti se smilovo. On kaže Alhamdulillah, hvala što sam kihnu. Ljudi koji ga čuju kažu jer hamuk Allah i onda onaj koji kihnu odgovara njima i kaže yuslihu Allah. Wa Allah i vas uputio i popravio vaše stanje. Pa za ovo kihanje vidjet ćemo poslije, vezuju se mnogi propisi. Kom je nazdraviti, kom je ne nazdraviti i tako dalje. Pa kaže Allah poslani kada čujete čovjeka da kaže da kihnu i kazao Alhamdulillah, vi recite jerhamu ke Allah. Nažalost, velik broj muslimana, procentualno 95%, nikada nisu čuli za ova nazdravljanja, već ljudi kada neko kihne, nazdravlja i to je to. Što je suprotno bontonu islama, Islam nas uči da čovjek kada kihne da se zahvali Allahu, a današnja nauka je otkrila koliko je korisno za ljudsko tijelo kihanje, pa je to Boži poslanik prije 1600 godina preporučio da čovjek kada kihne kaže Alhamdulillah, gospodaru svjetova hala koji je dao da tako lijepo kihnem i da svoje tijelo rasteretim, a onaj ko čuje kaže Jerhamu ke Allah, Allah ti se smilovao, a onda on odgovara Jehdikumullah, o yuslihu balekum, Allah vas uputio i popravio vaše stanje. Nastavljamo ovih sedam stvari koji su spomenuti u ovom hadisu, pa kaže da se nazdravi onome ko kihni, da pomognemo slabome, znači ako je insan zakinut nekoga uznemirava, da takvom insanu pomognemo, da pružimo podršku onome kojom je nanesena nepravda, da širimo selam. Zbog ovoga me nevi citirao ovaj hadis, da budemo znači od onih koji će širiti selam, kako? Nazivajući selam ljudima, uh, hajde da kažemo, oživljavajući tu praksu, ako pogledamo u historiju evo, naših savremenih učenjaka za šeha Mohameda Saliha, Elu se prenosi da je njegova kuća bila nekoliko stotina metara u džamiji, da je se dugo zadržavao idući iz svakog insana kojeg bi sreo po selami islamskim pozdravom. A vidjet ćemo da je to bila i praksa ashaba da su izlazili na pijacu, ne želeći ništa da kupe, samo da bi sreli ljude i da bi im nazivali selame i na taj način jačali među ljudske odnose i na taj način postizali se vape koji ćemo poslije vidjeti za nazivanje selama. Nakon toga hadis 480, 4, 848. Od Ebu Huriri radi Allahu se prinosi da je poslanik rekao Nećete ući u džennet sve dok ne budete vjerovali. Prvi uvjet, nećete ući u džennet dok ne budete vjerovali. Ne može ući nevjernik u džennet. Nećete ući u džennet dok ne budete vjerovali. To je prvi uvjet. Pa kaže se dalje u hadisu, a nećete biti potpuni vjernici sve dok, drugi, sve dok jedni drugi i drugi ne zavolite. Aha, nećete ući u džennet dok ne budete vjernici. Nećete potpuno vjerovati dok se ne zavolite. To je druga stepenca. A kaže Allah poslanik, želite li vam ukažem na nešto što će? Ako to budete prakticirali, dovesti do toga da se međusobno zavolite. Širite selam, međusobno nazivajte jednim drugima selam. Pogledajte kako ide stepence. Nećete ući u džene dok ne budete vjerovali. A nećete potpuno vjerovati dok se ne zavolite. Hoćete li da vam kažem na nešto, da vam ukažem nešto? Ako budete radili, vi ćete se zavoljeti. Nazivajte jednim drugima selam. Obrnuto, s kraja hadisa, nazivajte selam, pa ćete se zavoljeti. Kada se zavolite, tada ćete potpuno vjerovati, a kada potpuno vjeru, vjerujete, tada ćete ući u džennet. Allahu akbar. Nazivajte selam da biste se voljeli. Ako se zavolite, tada ćete potpuno vjerovati, a ako potpuno vjerujete, tada ćete ući u džennet. Pa ovaj hadis nedvosmisleno ukazuje da je korist nazivanja selama povećanje međuljudskih ljud, među odnosa i međusobne ljubav među muslimana, Razlika je kada naiđeš pored čovjeka i čovjek obori glavu, namrgodi se, srdit, ljutit, a razlika je kada čovjek naiđe pored insana pa mu pruži ruku, assalamu alaikum, alaikum selam, pa gdje si, pa kako si, to jača među ljudske odnose jednog društva. A rekli smo, islam neprestano, neprestano postići na sve što će jačati među ljudske odnose ljudi u jednom društvu. Nakon toga, u hadisu od Ebu Jusuf, Abdullah ibn Selama, radijallahu ta'ala, ovo je jedan od prvih hadisa koji je Allahu poslanik izrekao kada je došao u Medinu. Tek učinio hijđru, prvi, među prvim hadisima koji je Allahu poslanik rekao, prenosi se od Ebu Jusuf, Abdullah ibn Selama, radijallahu anhu, da je čuo Allahu poslanika kako kaže, o ljudi, širite, o ljudi, širite selam. Nazivajte jednim drugima selam. Dijelite hranu, Čuvajte rodbinske veze i klanjajte namaz dok drugi spavaju, pa ćete ući u džennet spokojno. Pogledajte, četiri stvari koje čovjek ako radi, ući će u džennet. Tri stvari su vezane za čovjekov odnos prema narodu i društvu, jedna je vezana za Allaha. Pogledajte, to je islam. Tri četvrtine su vezane za narod, a jedna je vezana za gospodara. Pa kaže Allah poslanik ali se letu a u ovom hadisu, o ljudi, nazivajte jedni drugima selam. To je prva stvar. Druga stvar, dijelite hranu, nahranjujte siromahe. Druga stvar. Treća stvar, čuvajte rodbinske veze. Pazite na rodbinu, obilazite, pitajte, komunicirajte i na kraju klanjajte noću, noćni namaz. Kada drugi ljudi spavaju, učit ćete u spokojno i mirno. Pa tri stvari, nazivajte selam, dijelite hranu, čuvajte rodbinske veze. Tri stvari od ove četiri vezuju se za naš odnos prema ljudima. A jedna stvar se samo vezuje za naš odnos prema Allahu putem noćnog namaza. Pa vidimo, od vrijednosti nazivanja selama jeste da kada se on nađe u komparaciji zajedno sa četiri druge stvari, odnosno sa druge tri stvari, da je razlog ulaska u džennet, nazivanje selama, dijeljenje hrane, čuvanje rodbinskih veza i klanjanje noćnog namaza, uči ćete u džennet lagano i smireno. Nakon toga onaj poznati događaj koji sam malo prije spomenuo, 850. Eh, hadis od Tufela ibn ubija ibn Kaba, on pripovijeda, znači ja ću to rezimirati, da je on s Abdullah Omerom se mnogo družio, pa bi Abdullah ibn Omer izlazio na pijacu i ne bi ništa kupovao. Pa je njega to zainteresirao i kaže, e, obraćajući se njemu, kaže, ti izlaziš veoma često na pijacu, odeš, prohodaš i vratiš se. Nikada ne pitaš ni za cijenu, ni se cankaš, ni pazarivaš. Pa mu je kazao Abdullah ibn Omer radijallahu anhu, na pijacu idemo radi selama, da ga nazivamo onome koga sretnimo. On je izlazio, znači, pogledajte koliko su ti ljudi koliko su ti ljudi pazili na društvo, izlazili su samo da se sretnu sa ljudima, da im selam nazovu, da se međusobna ljubav među njima poveća. Nakon toga, imam Neu i Rahmetullah, ali u 132. E, poglavlju kaže način nazivanja selama, gdje pojasnio on u svome govoru, iako u ovoj knjizi veoma je malo govora od, od imama Nevija, ovdje kaže imam Nevi, pohvalno je da onaj koji prvi naziva selam kaže Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, neka su na vas mir, Allahova milost i njegov blagoslov, koristeći pri tome zamjenicu za množinu. Znači, makar mi sreli jednog čovjeka, mi možemo kazati Eselamu aleike selam i mir neka je tebi, alejke. ovo ke u arabskom je za jedninu. Ali je lijepo i pohvalno da čovjek nazove za množinu i kaže Esselamu aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Znači da se nazivanje selama, da se nazivanje selama e, bude na način množini. S tim što ako bi čovjek nazvao selam u jednini, njegovo nazivanje selama je validno i potpuno. Jer vidjet ćemo u hadisima nekim da su sami znali doći i poslaniku kazati Esselamu alaike i ne bi to Boži poslanik alaihi Selam al negirao. Isto onaj koji odgovara, pohvalno je da odgovori u množini da kaže wa alejkumu selam, ne wa alejke selam, iako je ispravno i može, ali je bolje da to bude u množini wa alejkumu selam, wa rahmatullahi wa barakatuh. 851. hadis Imran ibn Husayn radijallahu ta'ala nu kazuje. Neki je čovjek došao kod jerovjesnika sallallahu alaihi wasallam i rekao assalamu alaikum a odgovori na selam, nakon čega čovjek sjede, tada vjerovjesnik sallallahu alejhi ve reče deset, deset selapa. Nazvao je čovjek najkraću vrstu selama i kaže assalamu alejka, assalamu alejkum. Kaže Boži poslanik deset, Najkraća verzija, deset sevapa. Pa kaže, nakon toga dođe drugi čovjek i reče Esselamu alejkum, wa Dodao je riječ. Assalamu alaikum wa rahmetullah. Boži poslanik povećaje se vapi, kaže 20. Pa je čovjek sjeo, pa kaže e, ovaj ashab. Tada dođe i treći čovjek i reče Assalamu alaikum wa u wa barakatuh. Vjerovjesnik tada odgovor na selam, a čovjek sjede, tada vjerovjesnik reče 30. Hadi izbilježi imam Ebu Daud Znači kada čovjek nekome nazove samo selam, kaže Esselamu alaikum, ima deset sevapa. Ako kaže Assalamu alejkum wa samo riječ dodao, 20 sevapa s odno Božim poslanika, riječima doda poslanika. Ako dodaj drugu riječ, Assalamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu, 30 cevapa. Pa pogledajte koliko mi dnevno izgubimo sevapa, hem što ne dodajemo selam potpun, Assalamu alejkum wa rahmetullahi wa a prilikom ulaska u kuću, prilikom izlaska iz kući, koliko puta čovjek u toku dana naziva selam. Zato smo rekli na početku ovog druženja da ovo su propisi koji su nam svakodnevno, svakodnevno potrebni. <gled> Nakon toga e, imam citirao je hadis 852. od Aiše radijallahu ta'ala anha. Aiša kazuje, jednom prilikom Allahu poslanika alaihi salatu wasalam rekao mi je, evo, Džibril ti naziva selam a jamu reka, a jamu reko, wa alayhi selam wa rahmetullahi wa barakatuh, neka su i na njega mir, Allahu milost i Allahu blagoslov. Rekli smo, imam nevi rahmetullahi alihi, kada komentariše ovaj hadis, kaže yustahabbu en je rudda ala rasuli mahu fe je kulu wa alejke wa alihi selam kaže pohvalno i lijepo je kada neko nekom i prenese selam kao što je ovdje Boži poslanik je preneo a iši, selam od Džibrila. Džibril je poslao selam a iša, pa Boži poslanik kaže, evo Džibril te selam ju iša. Pa je ona odgovorila wa alihi selam, pa na osnovu tog hadisa islamski učinjaci su postavili pravilo da čovjek kada odgovara nekom i na selam da kaže u Alejke. i tebi selam wa alehi selam. Wa alejke, wa alejhi selam, wa alejke, wa alejhi selam. Znači, ako nam neko dođe i kaže poselamio je te taj i taj, mi ćemo odgovoriti na način što ćemo kazati wa alejke wa eselam. Nakon toga, 853. hadis od Enesa radijallahu prenosi da bi vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam kada bi nešto rekao, to ponovio tri puta, sve dok ga prisutni u potpunosti ne bi razumjeli, a isto tako kada bi došao među ljude i po selamiju učinio bi to tri puta. Kaže imam ennevi, ovo se e, vjerojatno odnosi na situaciju kada se u skupu nalazi velik broj ljudi. To je ono što smo na početku spomenuli. Allah poslanik bi ponekada kada je bila potreba, zatim ponovio neku riječ ili rečencu ili propis tri puta kako bi ljudi bolje zapamtili. Isto tako kada bi došao u masu ljudi pa neko razgovara, neko čuje, neko ne čuje, Boži poslanik bi nazvao tri puta selam pa smo to pokazali praktično na početku ako znači ima dosta ljudi da kaže assalamu aleikum assalamu aleikum assalamu aleikum znači pohvalno je ali ako su ljudi čuli naš selam nema onda potreban se ponavlja dovoljno da čovjek jednom kaže assalamu aleikum wa rahmatullahi nakon toga Navodi imam enevi rahmetullahi alihi Hadis u kojim stoji da Allah uposlanih kada bi dolazio kod nekoga, naveći, postoji mogućnost da ima ljudi koji su legli spavati, a ima ljudi koji su budni. Pa kaže se da Allah uposlanih alihi salatu ve Selam kaže, on bi dolazio noću i tiho nazvao selam da ne probudi one koji su zaspali, ali ipak dovoljno glasno da ga čuju oni koji su bili budni pa je od da čovjek bude umjeren prilikom nazivanja selama. Pa primjer, radi ako smo došli kod nekoga u kuću, a možda ima u toj kući dijete koje spava ili možda da nekog ne uznimirimo, nazvat ćemo to na način da nas čuju oni koji su prisutni, a da ne probudimo one koji spavaju. Ako bi došli kod nekoga na sjelo, na večer, u kuću koja ima djeci, nazvat ćemo selam na način kako ga je nazivao Boži poslanik, da nas čuju ljudi a isto tako da to ne probudi osobu koja spava. Nakon toga 855. hadis od Esme bint Jezid radi Allahu ta'ala anha prenosi se da Allah poslanik ali se ratu je jednog dana prošao kroz džamiju, a u njoj je sjedila skupina žena pa ih je poselamio pokretom ruke. Hadis bilježi imam Tirmizija, kaže imam Ovim se želi reći da ih je poslanik Ali se i riječima izgovarajući riječi i šaretom, to je s podizanjem ruke, što potvrđuje i predaj koji bilježi je budaud Znači, Boži poslanik je prošao kroz džamiju, a u jednom dijelu džamije su sjedile žene, pa je Boži poslanik poselamio spajajući u svome selamu dvije stvari. Assalamu alaikum. Znači po izgovarajući riječi i išaretom, znači pokazujući svojom rukom pa iz ovog propisa islamski učenjaci spominju da čovjek kada naiđe kada pored skupine žena nema smetnji da tim ženama nazove da nazove selam postoji različite predaje i govor učenjaka da čovjek ako naiđe samo pored jedne žene pored jedne ženi, da li treba da je nazove selam ili ne u svakom slučaju ako bi se radilo da je čovjek mlad i mlada djevojka, Allah najbolje zna bolje izbjegavati i nazivanje selama kako na taj način ne bi se otvarala vrata šetanu ali ako čovjek naiđe e, pored više žena ili žena koji su da kažemo e, u nekim poznim godinama nema smetnje e, da im nazove selam, pogotovo u našim e, krajevima gdje se od čovjeka koji prakticira vjeru, kada naiđe pored žena, one očekuju zato što se na njemu vidi da praktikuje vjeru, ako čovjek znači naiđe iz džamije pa da posela mi znači žene inšala bizna u tome nema ništa sporno s od novom hadisu božjeg poslanika alihi salatu selam. <toslim> Nakon toga 857. hadis od Ebu Hurire radijallahu ta'ala anhu se prenosi da je poslanik rekao jahač naziva selam pješaku, pješak onome ko sjedi, a manja skupina većoj u jednoj predaji i mlađi prvi naziva selam starijim. To je ono što smo pojasnili na početku od propisa nazivanja selama. <coughs> da Lava poslanik je napravio e, kao neki redoslijed. Ko bi kom je trebao da nazove selam. Iako ćemo poslije vidjeti da je najbolja osoba ona koja prva nazove selam. Ali neki bonton i neka ljestvica jeste da onaj ko vozi auto ili u prijašnje vrijeme koje je jahač, on će nazvati selam nekome ko pješači ili nekome ko sjedi. Ako imamo osobu koja pješači, a neko sjedi pored puta ili negdje u svojoj radnji, onda osoba koja prolazi, ona je ta koja će nazvati. Ne da čeka da mu neko iz radnje ili onaj ko sjedi nazove selam, ne. Znači ako čovjek brže prolazi, znači autom ili jahajući, on će nazivati selam osobama koji pješači ili koji sjedi ako čovjek pješači, nazvat će selam onima koji sjedi. Manja skupina ili pojedinac poselami će veću skupinu, a mlađi insan će poselamiti onoga koji je stari. To su neka osnovna pravila za ko kom je treba nazvati selam. Nakon toga dolazimo do pitanja znači koji smo malo prije spomenuli, a to je od Ebu Umami. El-Bahile radi Allah ta'ala kazuje da je Emo, Allahu postanika, ali je se ljepo selam rekao, uistinu je, Allahu bliži i kod njega odabrani onaj čovjek koji prvi nazove selam. Dvojica ljudi idu i prolazi. Kod Allaha je bolji i na većem stepenu onaj koji prvi nazove selam. Pogledajte kako je vjera lijepa, kako je plemenita, kako je potpuna, kako je savršena, da postiče da se ljudi natječu u tome da jednim drugima iskažu selam i mir. Zamislite kada idete najveći ulicom i ide neko u susret, pa možda, možda, vas je imalo strah ko je, šta je, ali kada vam čovjek kaže asalamu As alaikum, mir vama, ne, ne sekirajte sikirajte se, ne brinite se, od vas, od mene vas ne može zadesiti ništa loše. Asalamu As alaikum, mir vama, wa rahmetullah i Allahova milost, wa barakatuh i Allahov blagoslov neka i na vas pa se čovjek onda ljepše osjeti. Pa pogledajte kako Islam preporučuje da ljudi prilikom susreta da se natječu ko će kom je prija iskazati selam i blagostanje koje je spomenuto. U drugom Adisu stoji neko je upitao Allahu kada se dvojica ljudi susretnu koji će od njih dvojice prvi nazvati selam, a on odgovori onaj koji je odabraniji kod uzvišenog Allaha. Ko kom je kaže treba nazvati selam dvojica, kaže onaj koji je više odabran kod Allaha, on će požuriti i on će nazvati selam osobi koju je sreo. Tako da postigne ovu vrijednost spomenutu u ovom hadisu. <hle> Nakon toga dolazimo do onog propisa koji smo spomenuli na početku, jer smo mi na početku pokušali da rezimiramo sve propise vezane za selam, odnosno većinu tih propisa, svakako da ima propisa koje nismo spomenuli. Kaži imam en nevevi u 134. poglavlju pohvalno je nazvati selam osobi koja se u kratkom vremenu sretne više puta, kao na primjer onaj ko uđe pa izađi pa opet ubrzo zatim uđe ili ako se između dvojice ljudi ispriječi drvo ili nešto slično. Kaži imam nevi, pohvalno je, i lijepo je da ako su dvojica ljudi bili u kontaktu, sjedili, pa je čovjek izišao i vratio se brzo. Ili su išli pa ih rastavilo drvo da opet jedan drugog nazovu selam. Subhanallah Kako je vjera savršena. Kako je potpuna. Kako je preci, precizno definisala čovjekove postupke u toku dana. Čovjek sjedi sa čovjekom. Otišao je samo, izišao je kratko. Vraća se opet. Esselamu alaikum čovjek pješači, između njih dvojice je auto ili između njih dvojice je drvo, opet kada sretni, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, zbog bitnosti ovog ibadeta i zbog bitnosti tragova koji proizilaze iz toga, Vidjeli smo onom hadisu, nazivajte selam da biste se zavoljeli. Ako se zavolite, onda ćete potpuno vjerovati. Ako potpuno vjerujete, onda ćete uz Allahovu pomoć ući u džennet. Kaže se u hadisu od Ebu radijallahu ta'ala anhu, u hadisu koji govori o čovjeku koji je ne, e, nepropisno obavljao namaz. Prenosi se da je ovaj čovjek nakon što je klanjao došao poslaniku i nazvao mu selam, pa mu je poslanik alihi selam naselam i odgovorio. A nakon toga mu rekao vrati se opet klanjaj jer ti uistinu nisi klanjao. On se vratio, ponovio namaz, a zatim opet prišao poslaniku i opet mu nazvao selam pa se sve ovo ponovilo tri puta. Poznati onaj hadis u Buhari i Muslimu da jedne prilike Allah poslanik sjedio sa svojim sahabima. Pa je ušao u džamiju čovjek i klanjao je prije što se sjedne u džamiju je propisano i velik broj ljudi i to ne zna da je propisano čovjek prije što sjedne u džamiju da klanja dva rekiata. Ta dva rekiata se zovu Tahijetul Mesjid. U zadostavnom hadisu Boži poslanik kaže kada neko od vas uđe u džamiju neka ne sjeda dok ne klanja dva rekiata. Pa je došao ovaj asav, klanjao je dva rekiata, ali je klanjao brzo. Ali imam ne spomenuo ovaj hadis zbog toga. Spomenuo ga samo zbog nazivanja selama. Pa je došao taj čovjek, nazvao selam Božim poslaniku. Boži poslanik mu odgovorio i kaže Boži poslanik Irđa, ta salli, fe inne kelem sali, vrati se, klanjaj, ponovi namaz. Nisi klanjao, ono malo prije se ne broji. Toliko si brzo klanjao da se to ne broji. I mi danas kada ukažemo nekome na grešku da brzo klanja, ljudi se ljute i kaže otkud vama pravo da vi neći namaz proklazite neispravni. Imamo pravo jer smo ga uzeli od Božijeg poslanika. Božiji poslanik kada bi vidio ljude koji brzo klanjaju, rekao im vrati se, klanjaj, nisi klanjao, ne broji se, prebrzo si klanjao. Pa ovaj ashab znači, dolazi u džamiju, klanja dva rekiata, sjeda kod poslanika, naziva mu selam, Božiji poslanik mu odgovara na selam i kaže idi vrati se, klanjaj, nisi klanjao. Pa je otišao, ponovo klanjao i ponovo sjeo. Tu je, blizu, vidi ga. Pa je nazvao selam, pa mu je Božji poslanik odgovorio na selam i opet mu rekao, vrati se i klanjaj, ti nisi klanjao. Pa se to ponovilo tri puta, da ga je tri puta vraćao, tri puta dolazio i tri puta nazivao selam Božijem poslaniku. Nakon toga Boži poslanik spomenuo i kaže, kada mu je ovaj čovjek rekao, Allah poslanic, ja drugačiji ne znam. Pa kaže Allah poslanik, kada doneseš početni tekbir, Prouči nešto od Kur'ana, nakon toga otiđi na ruku, pa se potpuno smiri. Nakon toga se vrati na kijam, pa se potpuno smiri. Nakon toga otiđi na seždu, pa se potpuno smiri. Pa se vrati sa sežde i na sjedinje, pa se potpuno smiri, pa učini potpuno drugu seždu. Znači na svakom ruknu u namazu obaveza je da se čovjek smiri. Svakako to je jedna dodatna, sporedna koristi iz ovog hadisa. Ono zbog čega ima Meneo i Rahmetullah citira ovaj hadis, jeste činjenica da čovjek ako sretni nekog, nazove mu selam, pa se odalji i vrati, propisano i lijepo je da ponovo nazove selam. U 860. hadisu od Ebu Huriri, stoji da je poslanik Ali selam rekao, kada neko od vas sretni svoga brata muslimana, neka ga poselami. A ako ih nakon toga rastavi neko drvo, zid ili kamen, pa se opet sretnu, neka mu opet nazove selam. Kaže, kada neko od vas sretni brata muslimana, pa mu nazove selam, pa idu pješači, pa ih rastavi zid ili drvo ili kamen u današnje vrijeme, je to auto ili nešto slično, to mi opet kada se sretnu, opet jedni drugima neka nazovu selam. <clears throat> Nakon toga, kaže se u poglavlju, pohvalno je nazvati selam prilikom ulaska u svoju kuću. Kako neko ne bi shvatio, kao što smo mi malo prije spomenuli, da je nazivanje selama eksplicitno vezano samo za situaciju kada neko odi nekom je drugom i sretni nekog drugom. Ne. I kada uđeš u svoju kuću, nazivaj selam zbog blagoslova, beričeta, zbog sevapa koji su spomenuti i zbog plodova i koristi koje Allah poslanik spomenuo zbog nazivanja selama. Pa treba da odgajamo sebe, svoje porodce, svoje supruge, svoje majke, svoje očeve, svoju djecu, da kada god uđu u kuću, bez obzira bili su u džami, bili su u školi, vratili su se iz prodavnice, uvijek da nazivaju selam prilikom ulaska u kuću, kaže uzvišeni Allah, a kada uđete u kuće, vi ukućane nje njene pozdravite, pozdravom od Allaha propisanim. Pa smo citirali već jednom ovaj koranski ajt iz kojeg imam en nevi želi da uzme propisi potvrdi da čovjek i treba prilikom ulaska u svoju kuću da naziva selam svojim ukućanima. Od Enesa radi Allahu ta'ala u 861. hadisu se prepovjeda da mu je Allahu poslanik rekao Sinko moj, kada uđeš u svoju kuću, nazovi selam ukućanima. To će donijeti blagoslov i tebi i njima. Enes je bio sluga Božih poslanika, ali se letu selam, pa mu je Božih poslanik preporučio i kaže O sinko moj, kada uđeš u svoju kuću, ne u tuđu kuću, po selami ukućani selamom, kaže to će donijeti blagoslov, blagostanje, beričet i tebi, a i tvojim ukućanjima. <clears throat> Nakon toga 862. hadis od Enesa radijallahu ta'ala anhu uh, u poglavlju nazivanje selama djeci od Enesa radijallahu ta'ala uh, se prenosi prošao je pored djece i nazovim selam. A zatim je rekao ovako je postupao Allahu poslanik. Hadis bilježi Buhari i Muslim. Enes opet sluga Božijeg poslanika, živio je sa poslanikom deset godina, pa jedne prilike je naišao pored djece pa ih je poselamio. Pa onda za ljude koji ne znaju zašto je on to učinio, pojasnio i kaže ovako je radio Allahov poslanik. I on kada bi prošao pored djece, nazivao bi selam, pogledajte opet savršenstvo i ljepotu Islama, čovjek Znači, iako je stari, on uvažava, respektuje djecu ukazuje im da da oni imaju e, svoje posebno mjesto kod njega najlazi pored djece assalamu alejkum kako se djecice, šta radite i tako dalje pa je od sunneta da znači i starije osobe kada naiđu pored djece da ih poselami islamskim po, pozdravom selamom u 863. hadisu Sehra ibn sada radijallahu ta'alahu se prenosi da je kazao među nama je živjela neka žena starica koja je sakupljala repu i zajedno sa malo ječma, ona bi to iz, izmjela i kuhala bi u loncu. Kada bismo klanjali džumu namaz, počeli bi se razilaziti, nazivali bismo joj selam, a ona bi nas time častila. Pogledajte, imam Enevi citira ovdje hadis koji indirektno ukazuje na to da se naziva selam ženama koje su starice. Spominje on propis da jedna žena bila, koja bi znači sakupljala repu, uzjela bi, samljela bi malo ječma, sve bi to svarila zajedno, pravila bi kao neko jelo, kao neku kašu i kada bi ljudi klanjali džumu, prolazili su pored nje i ona im je to grabila i davala, ali kaže Enes, uh, odnosno ibn Saad, pa bi mi prolazili pored nje, selamili bi se sa njom, nazivali bi joj selam, a ona bi nama djela to hranu, pa iz ovoga uzimamo da su ashabi Allahog poslanika, alaihi salatu wa selam, da su starim ženama nazivali, nazivali selam. Nakon toga, od ashabike koja se zove Umuhani, od Umuhani kćerke bo Talibove, kazuje se, u danu osvajanja Mekije došla sam kod vjerovjesnika, sallallahu alaihi a on se kupao. Dok ga je Fatima zastirala kumadom platna, nazvala sam u selam, pa je spominula cijeli hadis. Ovdje vidimo e, propis da i čovjek ako se i kupa, mi smo rekli, nema smetnije nazvati čovjeku selam i kada klanja on će odgovoriti i šaretom ruke ili znači klimanjem glave u ovom slučaju ova asabika došla je Allahov poslanik se kupao u to vrijeme se ljudi kupali na način da neko drži platno on se iza platna kupa pa je vidjela božeg poslanika vidjela mu je glavu iza platna došla je ova asabika pa je nazvala Božjeg poslanika ali selam selam pa uzimamo iz ovoga propis da žene mogu nazvati muškarcima selam a isto tako i u stanju dok se čovjek znači kupa, da nije sporno da mu neko nazove selam i da on odgovori na taj selam. Nakon toga od esmi, bint je zid radi Allahu ta'ala se prenosi da je rekla, vjerovijesnik sallallahu alaihi sve, prošao je pored nas, skupini žena i nazvao nam selam. U Tirmizinoj e, verziji spominje Allahu poslanik Ali se letu selam jednog dana prošao je kroz džamiju u kojoj su sjedila skupina žena, pa je poselamio pokretom ruke. Ovaj hadis smo već jednom citirali i već jednom e, komentarisali. Imam nevi ga spomenuo ovdje kako bi potvrdio da je Allahu nazivao skupini žena selam, tako da čovjek musliman vjernik ako naiđe pored skupini žena nema nikakve smetnje da tim ženama nazove selam. Nakon toga dolazimo do jednog posebnog propisa. Inšala, već time privodimo uh, kraju ovo naše druženje. Od Ebu Hrire, radi Allah, treba ja sam rekao, nemojte prvi židovima i kršćanima nazivati selam, a kada nekog od njih sretnite na putu, stjerajte ga na njegov najuži dio. Prvi propis ovdje jeste da je Boži poslanik rekao, nemojte nazivati prvi vi kršćanima i židovima selam. Ako oni nama nazovu, doće nam propis u drugom hadisu kako ćemo im odgovoriti. Znači muslima naziva selam muslimanu. Neće prvi nazvati selam kršćanu ili židovu. Kaže Allah u ovom hadisu koji mnogi nekada neispravno razumiju. Neispravno razumiju. Zašto? Zato što ga uzimaju, ne uzimaju ga u kontekstu Božjeg, života Božeg poslanika. U ovom hadisu kaže Allah u poslanik salatu wasalam, Kaže, a kada nekog od njih sretnete na putu, stirajte ga na njegov uži dio. Nigdje nije zabilježeno da je Božji poslanik kada bi išao i u susjed bi mu išao neki židov ili kršćanin da bi ga Božji poslanik zgurao, već ovim hadisom se želi kazati jer tako moramo shvatiti hadis u kontekstu života Božjih poslanika da ako se desi da ćemo doći na jedan uzak dio puta, a mi idemo iz jednog pravca, iz jednog pravca da ide ili kršćanin židov mi ćemo proći pa da onda on prođe poslije nas. Tako je spomenuo šehu Sejmin Rahmetullah Jalihi u komentaru ovog hadisa, jer nigdje nije zabilježeno da je Boži poslanik Alihi se, se nam prilikom hodanja znači kroz Medinu, ako bi naišao neki kršćan židov, da bi ga on gurao u čošak. Nažalost, neki ljudi i su pogrešno shvatili ovaj hadis. Nakon toga, od Enesa radijallahu ta'ala se prenosi da Allah poslanik rekao kada vam sljedbenici knjigi, kršćani židovi, nazovu selam, vi im odgovorite riječima ve Va i vama isto. Znači rekli smo, musliman će nazvati selam muslimanu. Neće nazivati nevjernicima sela, može i postaviti na neki drugi način, ali ako oni njemu kažu eselamu aleikum, on će kazati wa alaikum. Tako se odgovara. U vjerodostojnom hadisu je zabilježeno da su Židovi došli kod Božjeg poslanika pa su mu kazali samo alik bez slova l. samu alik smrt tebi. Pa im je Božji poslanik odgovorio i vama wa alaikum. Znači ono što vi god meni nazovete i vama tako da isto budi. E, na kraju od Ebu Huriri radijallahu ta'aranhu se prenosi odnosno od sami radi Allahu sallam da je vjerovjesnik sallallahu sallam jednom prilikom prošao pored skupine u kojoj su bili izmiježeni muslimani i nemuslimani i židovi. Pa im je nazvao selam. Znači nema smetnji da čovjek ako naiđe pored skupini u kojoj ima i muslimana i nemuslimana da naiđe i da toj skupini nazove selam. I zadnji propis večeras pa ćemo ako Bog da sljedeće sedmice nastaviti o propisima koji govori e, o znači im dozvole prilikom ulaska u kuću. Posljednji hadis od Ebu Huriri radi Allah se prenosi da je rekao Allahu poslanik alaihi salatu wasalam kada neko od vas dođe na neko sjelo neka nazove selam, a kada ustane želeći da ode, neka opet nazove selam, jer prvi selam nije ništa važnije od onog drugog. Na početku ovog predana smo spomenuli da je to jedna velika nepoznanica za postavljena stvar kod velikog groja muslimana. Oni muslimani koji nazivaju selam, na njih mislimo, znači propisano je vjernicima da kada dođu kod nekoga, da mu nazovu selam. Kada izlaze od njega, kada se sa njim rastaju, da opet nazovu selam na način kao što ga nazivaju prilikom dolaska u alaikum i odgovara se u selam. Znači propis koji nažalost zaposlenim kod velikog broja muslimana da prilikom odlaska iz sjela, prilikom rastajanja dvojice ljudi, da je propisano da se naziva selam. Molim uzvišnog Allah tala ta da nas uči na putu istinje, da nas područi propisima ove lijepe, divne vjere Islama. I na kraju, subhaneke, Allahumma da bihamdike, šedun ilaha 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 wa